Kako možemo uspostaviti ravnotežu između poslovnog uspjeha i održive uporabe resursa našeg planeta? Naš odgovor: poslovanjem koje se temelji na odgovornosti. Odgovornost koja karakterizira naše aktivnosti i naše odnose s partnerima i klijentima u svakodnevnom poslovanju od samog početka. Tako postižemo svoje ciljeve, oblikujemo budućnost, a svoju viziju pretvaramo u stvarnost. I činimo ono što danas predstavljamo. Kao prvak nezavisnog poslovanja, kod nas je trgovina održiva. Predano i strasno, s novim idejama i slobodom za rast, sa snagom i sviješću za održivim djelovanjem. Usko surađujući i razmjenom punom poštovanja, svi mi svakodnevno radimo kako bismo naše proizvode i usluge učinili održivijima. Za naše klijente kao i za njihove klijente. Za sve one koji rade za nas i s nama. Za prosperitet regija i zajednica, te za očuvanje naših resursa i gospodarenje prirodom. Za društvo i za istinsku kvalitetu života. Odgovorno i održivo poslovanje prednjači pred našim aktivnostima. S novim rješenjima i osobnim angažmanom svakog od naših zaposlenika gradimo novi identitet te snažniju korporativnu kulturu za dugotrajan razvoj i zajednički uspjeh. Za održivu današnjicu i za još održiviju sutrašnjicu. Metro održivost. Bolje za vas i za planet.